Sada, kada brojimo zadnje dane 2018. godine, izbrajamo postignuća, ponosan sam da za božićne i novogodišnje blagdane darujemo najljepši dar našim najmlađima. Dugo priželjkivani, lijep i suvremen dječji vrtić. Ponosan sam da svi naši učenici osnovnih škola ostvaruju pravo na besplatne udžbenike, a svi studenti i učenici srednjih škola pravo na stipendiju. Ponosan sam što ova naša mala općina izvršava sve svoje obaveze i što osluškuje i trudi se zadovoljavati potrebe svojih građana, te će to činiti i u nadolazećoj 2019. godini. Svim građankama i građanima općine Svetog Nedelja i svim ljudima dobre volje želim čestit Božić te zdravu, mirnu, uspješnu i sretnu novu 2019. godinu. Vaš načelnik Gianvlado Klarić.